Nakon sastanka na koji je četvorka čekala 4 mjeseca, Izetbegović je kazao da su u jednom otvorenom razgovoru zaključili da je svima u interesu jedinstvena i jaka SDA, a da su neki od zahtjeva četvorke opravdani. Mi smo dogovorili da se ubrza implementacija rezolucije iz kongresa koja će donijeti statutarne promjene. SDA je odavno se usmjerila ka tome da ide na izbore jedan čovjek, jedan glas. Evo nešto poput toga što ima SDP ovih dana, da niz mehanizama kreira koji će potpuno otvoriti i učiniti transparentnim proces izbora unutar strukture SDA. Također mislim da ćemo odrediti i nešto jasnija pravila kod formiranja lista za elementarne izbore koji će garantirati onima koji su najkvalitetniji, koji imaju podršku narodu, da se nađu na tim listama i da se nađu visoko na tim listama. Jedan od zahtjeva četvorke je bio i smjena Asima Sarajlića sa mjesta šefa kluba zastupnika SDA u parlamentu Bosne i Hercegovine. Izetbegović nije htio komentirati da ne bi, kako kaže, prejudicirao stvari. Taj incident koji smo imali između gospodina Sarajlića, Ahmetovića, o tome će razgovarati se na predsjedništvu. Gospodin Ahmetović će biti pozvan pa će biti donesene potrebne odluke. Dakle, gospodin Asim Sarajlić je, evo sad pred nama svima, izjavio da nije imao namjeru da napadne gospodina Ahmetovića i dakle razmotriše se ta stvar, da sad ne prejudiciram. I četvorka se slaže da je današnji otvoreni razgovor bio veoma uspješan, te da će doprinijeti jačanju organa stranke, jer jaka SDA je potrebna državi i njenim narodima, kažu oni. Mi smatramo da ovi problemi koji su nastali i u predkongresno vrijeme i problemi koji se na neki način nastavili dešavati poslije kongresa, štete i SDA-u i državi BiH i predsjedniku Bakiru Izetbegoviću. Mi smo to danas jasno iznijeli smo prijedloge kako mislimo da to treba popraviti, s obzirom da je jedna od rezolucija na kongresu zadnjem i bila razgovor oko izmjene statuta u narodnom periodu. Očekujemo da već vrlo brzo, možda negdje do prilike do kraja ove godine ili eventualno odmah početkom iduće 2016. godine, dođemo u priliku da promijenimo statut, da ga demokratiziramo i da ga popravimo na način, evo kako ćemo svi zaključiti da je to najbolje unutar SDA. A zbog čega se toliko čekalo na razgovor, nisu dali konkretan odgovor.